Opet januar i opet loše raspoloženje. Pitamo se šta nam je, zašto nemamo volje i motivacije, stalno smo umorni i nemamo energije. Sve je okej i potpuno je prirodno osjećati se malo utučen u ovo doba godine. Januar je mjesec hladnog vremena, mračnih dana, ali i neuspjeha u realizaciji novogodišnjih odluka. U pitanju je takozvani januarski bluz. A evo i pet praktičnih savjeta kako ga prevazići. Postoje biološki razlozi zbog kojih se u januaru osjećamo pomalo depresivno. Hladno je, nedostaje nam sunce i svjetlosti, a iza nas je mjesec slavlja, praznika i poklona. Logično je da raspoloženje nakon toga opadne i to se dešava velikom broju ljudi. U tome nema ništa loše i prihvatanje te činjenice zaista pomaže. Nedostatak sunčeve svjetlosti smanjuje količinu vitamina D u našem organizmu, zbog čega se osjećamo manje sretno i pomalo pogubljeno. Boravak u prirodi, na suncu, povećava nivo serotonina u mozgu i dovodi do boljeg raspoloženja. Jedan od uzroka problema smo i mi sami. Zapravo, naše preambiciozne novogodišnje odluke. Previše toga želimo promijeniti preko noći, što nije realno. A onda zbog toga postajemo nesretni. Neka novogodišnje odluke budu blage, postepene, konkretne i izvodljive. Takve da ih možemo prihvatiti i živjeti s njima. Učenje nove vještine odličan je način za sticanje osjećaja da nešto postižemo i povećava samopouzdanje. Mnogo je hobija koje možete raditi u zatvorenom, a teško da već nemate stvari kojima se dugo želite baviti, a nikako da stignete. Kreativnost smanjuje nivo stresa i popravlja raspoloženje. Razmišljajte više o stvarima koje imate i koje su dobre i budite zahvalni za njih, koliko god se činile malim. Dobro se naspavati, završiti posao na vrijeme, jesti, biti na toplom, apsolutno su stvari na kojima trebamo biti zahvalni. A to fokus našeg raspoloženja skreće sa stvari zbog kojih smo nesretni. I naravno, redovan san i zdrava ishrana u kombinaciji sa vježbanjem ili šetnjom pravi su temelj za sve stvari o kojima smo pričali, a koje će provjereno popraviti tradicionalno depresivni januar.